Zdravo drugari, danas ću vam pokazati jednu aktivnost iz oblasti likovnog razvoja. Aktivnost se zove proljećno drvo. Za nju su vam od sredstava potrebni bijeli papir, tempere boje kafena, crvena, bijela, četkica i jedna plastična flaša sa ispupčenim dnom. Kroz ovu aktivnost djeca vježbaju koordinaciju oko ruke, pažnju, koncentraciju. Postičajte ih na upotrebu određenih boja i naravno ispoljavaju svoju kreativnost. Nanijela sam kafenu boju na dlan. I pritisla na papir. Nakon toga uzmete flašu i nanosite crvenu i bijelu boju na ispupčenje da bi dobili cvjetiće. Otisnete ih na stablo drveta. I tako redom dok ne dobijete ovakvo drvo. Uživajte u radu i stvaranju proljećnog drveta. Ćao!